Lijep pozdrav, dragi moji. Kao što vidite, danas ću opet da vam pokažem kako da napravite sebi od ovoga šnita suknje koji smo radili. I stavit ću vam dole ispod u opis ko nije vidio taj video. Znači, kako da od ovog šnita, bravo, od ovog šnita suknje, kako da sebi napravite hlače. Znači, ovo vam je zadnja strana. I ovo vam je prednja strana. Ja ću prvo da radim na leđima i da vam pokažem kako to možete da sami sebi uradite. Šta je bitno normalno kod svakih hlača da imate dužinu sjedala. I ona se mjeri normalno na hlačama, kao što smo rekli. Ima dubina hlača, to jest dok sjedite, odakle vam hlače i dokle završavaju. U mom slučaju je to 29 cm, obilježite sebi, znači od osko prema dole 29 i povučete liniju. Da ste povukli tu liniju, sljedeće je da produžite za 10% objema vaših bokova. Primjera radi, ako su vam bokovi 90, to je 9 cm na 110 cm i tako dalje. Znači, 10% širine vaših grudi, objema vaših bokova. Ja sam biser. Znači, 10 cm produžite sebi. Pošto je kod mene normalno 100, produžite 10. S time da kad radite leđa, u ovom slučaju koji sam ja našla i gledala, produžite sebi za 1 cm. Znači plus 1 cm. Ako vam je znači 8, produžite na 9, ako je 11, stavite 12, jer se radi o leđima, znači o zadnjoj strani. I tu vam je većinom promjer uvijek veći. Većinom. Sljedeće je da povučete ovu gore liniju koju imate od suknje. Povučete pravu liniju skroz do kraja. Ja ću poslije to nagrati, ali uglavnom. Znači, povučete liniju prema gore i sad ovdje, ovo vam je znači 90 stepeni. Tu ćete sad da radite pod uglom od 45 stepeni, znači popolovićete i obilježite sebi 5 cm. Znači u popriječnu liniju 5 cm. I samo malo obilježite i onda možete povući liniju. A u mene su ostale 4,5. Uglavnom, na zadnjim je 5. 5 cm. Ovdje smo znači rekli 10% plus 1 cm. I sad ovaj dio, čekaj da produžim liniju, ovako, ovaj dio od 29 cm podijelite na 3. Recimo da je 30, bilo bi 10 cm. U mene znači 9 i nekih milimetar, 2, to je 3. Ja ću staviti 9,5. Znači, označite na 9,5, to jest vaših 1/3. Ovaj, znači dio od 29 dubina sjedala, podijelite na 3 dijela i od ove linije spajate s ovom i produžite do kraja. E sad tu moram ja sebi donijeti onaj drugi. Malo pričekajte. Ovako. I sad znači preko ove linije, od ove gornje preko ove napravite malo tu dok utrefite, ali ništa strašno. I sad samo popravite ako vam je nije baš dobro ispalo, popravite i to
Sljedeće je, ocrtajte isto ove ušitke. I jedan i drugi. To jest i jednu i drugu stranu. Do kraja i to gore ćete ocrtati normalno. Odavde od vaših bokova ćete povući liniju prema dole. Znači ravno naspram bokova, pazite da ne pomjerate sad, naspram bokova pravu liniju. Ovako. Tako. I tako isto povučete liniju prema dole od ovog dijela. Znači da vam bude linija ravna. Meni se ovdje malo pomjerilo. Ovako i povučete liniju, znači. U nas je suknja ova bila 60 dužine. I vi sad sebi možete od koliko želite da dole produžite. Ja ću produžiti za 15 cm. I na tih 15 cm povući liniju. To će mi biti dužina hlača. Znači, dužina hlača će biti 75. Znači dajte sebi vremena, ne morate žuriti. Ovako. Još ocrtate ovu gornju stranu i bokove i jedan dio vam je već gotov. Ja imam malo ovih pomagala. Ako vam je preduboko, mislite da vam gore obim treba biti, ne obim, nego širina manja, vi slobodno sebi ovdje osjecite, ali znači pod istim ovim uglom spustite centimetar dva, koliko već želite osjeći i osjećate s time da znači sve ostalo ostaje isto. Ako vam je ovo preduboko, vi možete to da smanjite. I sad još da gore. Ovako. To mi je bila linija. I to bi bilo to. Znači jedna strana je već gotova. Ja ću vam još jednom ukratko pojasniti da vidite šta smo napravili. I onda ću vam sve to još flomasterom da bolje vidite. Znači ušitak, ovo do bokova ostaje isto. I onda ide prava linija dužina vaših hlača. Znači suknja je bila 60, mi smo produžili na 75. Sljedeće je šta smo? Produžili liniju do linije sjedenja. To nam je bilo 30. To je 29. Ne 30, nego 29. I na tih 29 smo povukli liniju i produžili za 10% vašeg obima bokova, to je ja, obim bokova, plus dodali smo 1 cm zato što je zadnji dio hlača. Ovdje smo povukli pod uglom 45 stepeni i 5 cm povukli liniju i od 1/3, znači ovi 29 smo podijelili na 3 dijela i od 1/3 napravili liniju za hlače. Šta je još ostalo? No, ništa. To bi bilo to. Vi sebi možete odmah dodavati po 1 ili 2 cm koliko pravite ovaj okolo.
Htjela sam da vam pokažem, ja sam sebi zalijepila dvije olovke, to sam vidjela na internetu, neko je objavljivo. Zalijepila dvije olovke selotepom i onda kad radim, recimo mogu odmah pravim znači duple okolo sve. I tako napraviti sve okolo da imate odmah i linija spajanja. To bi bila ta jedna strana. Isto tako ćemo uraditi i drugu stranu, ali sad prvo da ovu sve flomasterom vam pojasnim da vidite kako to izgleda. Nadam se da sam dobro objasnila, nadam se da ste vi shvatili, ali radit ćemo sad i prednju stranu, ovo je bila zadnja, pa ćete onda vidjeti kako ide i dalje. Ja ću sad prvo flomasterom sve da obilježim. Evo ga, to vam je bio zadnji dio, sad sam ga ocrtala sa flomasterom. I onda treba isjeći, prebaciti na platno i imate zadnji dio hlača. Znači u duplom naravno dva puta. Ne na preklop, ni ne možete na preklop, ali znači iz dva dijela. Da znate. Sad ću vam isto tako znači označiti, napraviti prvi dio, to jest prednji dio. I onda imate sebi klute ili hlače i sve to od jednog šnita koji smo radili za suknju. Znači ja sam pomakila papir i sad ovdje radite znači samo u kontrasmjeru. Idete prema vamo. Ovako. Znači odozgo isto mjerite 30. Da sam se dočepala, ako pijem plata 30, 29, 29 cm i tako produžite liniju na 29. Ja ću, zaboravila sam staviti ove ovako. I vamo produžite za 10% vašeg obima, kao što smo rekli. Da ne štitim iglicama i ne lijepima i lakše mi je ovako. Znači 10% to bi u mom slučaju, kao što smo rekli, bilo 10 centimetara, u vašem je to manje ili više, zavisi kako u koga. Povučete ovu liniju prema gore. Ovako. Ovo sve ocrtate, označite, isto povučete od bokova prema dole za tih 15 centimetara. Povučete liniju. Znači od bokova prava linija prema dole produžena za 15 cm. Sljedeće opet mjerimo u ovih 29 jednu trećinu. Rekli smo da je to kod mene 9 i nešto. Ovako. I ovdje pod uglom. Prvo da označim 4, tamo smo stavili 5, ovdje će biti 4 pod uglom od 45 stepeni, označite 4 cm. Znači to vam je bitno da je normalno dobar ugao. I sad odozgo, od ove trećine, ovdje vamo povučete liniju koja će vam biti prednji dio hlača. Ono vam je bio zadnji, ovo će biti prednji. Vi možete i ručno, ko je stručan u tome, ja još nisam tako baš nešto, neki stručnjak u crtanju ovih linija, tako da
možete sa linijarom. I to bi vam bilo to. Znači ovdje vam je 4 cm, rekli smo 10 procenata, tamo smo dodali 1 cm, ovdje ne dodajemo ništa. 1/3 od dozgo, napravite liniju, ocrtate ušitak i sve smo produžili za 15 cm. Ja ću sad to sve isto napraviti, radite i vi. Ovako. I onda ćemo sve flomasterom označiti. Tako da vidite kako to izgleda. I onda imate i prednju i zadnju stranu hlača koje ste sami sebi napravili. Znači ovdje je bitno da je prava linija od bokova. Od bokova krenete i prema dole. Gore sve ocrtate kao što sam rekla. Odulji se svaki video, rekla mi je ćerka da puno pričam, pa mi se video odulji. Tako. Je stop novi linijara. I to bi vam bilo to, ko što vidite, znači sve smo napravili, nacrtali. Ušitak. I sad sve fino flomasterom ću i ja, uradite i vi. I evo ga. Kao što vidite, hlače su gotove. Obilježite se koja vam je prednja strana, koja vam je zadnja strana. To su vam vaše cloud ili ako želite normalno i duge ljetne hlače te širine. Ja ću vam ispod napisati još kako sam to sve mjerila, koja dubina, kako se mjeri dubina, kao što sam vam već i onih hlača. Stavit ću vam i link od onih hlača prvih koji smo radili. Znači u suštini to bi bilo to. Isprobavajte se, probavajte, uvijek radite onda na jedan probni dio tako da znate da li vam to se sviđa, ne sviđa, može li, ne može li i ostalo. Probni napravite, isprobate i ako vam sve se sviđa i paše normalno. A ako ne, onda radite promjene ako vam negdje treba uže, duže, šire i tako dalje. Ovo je sve sa jednog ruskog kanala, znači nije iz moje glave, nije i ja našla na internetu, tražila, našla. I vrlo jednostavno, a možete onda sami sebi da sašijete i napravite. Toliko za danas, lijep pozdrav, pa se vidimo u sljedećem videu, to jest čujemo. Sretno!